Maturanti osnovne škole Jovan Popović u Inđiji danas su zajedno sa predsednikom opštine Vladimirom Gakom posadili dva generacijska stabla u školskom dvorištu. Posađena stabla svedočiće o školskim danima njihove generacije. To predstavlja neku uspomenu koju ćemo se sećati, tipa kad smo bili u tim godinama i kad budemo svaki put se prolazili ovuda, navraćali i setit ćemo se tog perioda lepog kad smo bili mladi. Pa za mene pre svega sadnja ovog generacijskog drveta predstavlja jednu uspomenu na našu generaciju i sigurno je da ćemo se sećati kroz život kako vreme bude prolazilo i da ćemo jednog dana čak i svojim deci moći da pokažemo kako je to nekada bilo u naše vreme. Za mene predstavlja sadnja drveća uspomenu na osnovnu školu i na drugare koje smo tamo stekli i ja čekam da kad budem dolazila ovdje da vidim to i da me podsjeća na prelep period života. Akcija je po prvi put organizovana u ovoj školi na inicijativu dva odeljenja osmaka i njihovih nastavnika. Ovo je prva godina sađenja drva generacije. Inače, u buduće ćemo praktikovati ovakve stvari jer to je nešto lepo jer će se deca uvijek prisjećati kada prođu ovdje pored ovog drveta i sjećat će se i generacije svoje i svega. Predsjednik opštine GAK odazvao se pozivu učenika da uzme učešće u ovoj akciji. Pritom je istakao da će ih ovo drveće uvijek podsjećati na školske dane. Stvarno sam se obradovao kada sam dobio poziv i 8.1 i 8.2 da zasadimo generacijsko drvo kao simbol neprolaznosti i to će biti sigurno jedna od lepših stvari koje će se sjećati danas, sutra, kada budu ovdje prolazili, pa ne bih to voleo, ali neminovno je da će neko živjeti u nekom drugom gradu, da li je to Beograd, da li Novi Sad, ali kad god bude prolazio i kako decenije budu išle, ovo drvo koje smo zajedno posadili će biti sve veće, sve jače i sve lepše. I uvijek će im se sve ove slike vraćati kroz najlepše moguće momente, upravo simbolično kroz sadnju ovoga drveta. Nakon sadnje, predsjednik je obišao školu kako bi sagledao šta je potrebno uraditi da se poboljša kvalitet nastave u ovoj školi za neke nove, buduće generacije koje tek dolaze.